Koronavirus stiga u Hrvatsku, potvrđena 2 slučaja zaraze. Spaljivanjem princa karnevala završio 111. turopoljski fašnik. Jubilarni 10. dječji fašnik u Zaprešiću. Maškara iz dječjeg vrtića Maslačak posjetila je Zaprešićku gradsku upravu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Jučer je koronavirus stigao u Hrvatsku. Sastao se nacionalni stožer civilne zaštite i mobilizirani su epidemiolozi. Mjesta za paniku nema, a više donosi naša novinarka Maja Kuzelj. Nalazimo se ispred klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević u kojoj je jučer zaprimljen prvi zaraženi koronavirusom u Republici Hrvatskoj. Danas je potvrđeno da je zaražen i njegov brat, dok su nalazi njegove djevojke negativni. Ovog trenutka mi nemamo nikakve informacije o proglašenju epidemije. Ono što smo radili i tijekom noći, to su u okviru mojih nadležnosti, odnosno stožera civilne zaštite, to je maksimalna logistička podrška stožeru za zdravstvo. Logistička podrška podrazumijeva dostavu materijala, osiguranje prijevoza i karantenskih prostorija. Iz grada Zagreba naglašavaju da raspolažu sa svim informacijama. Znamo koje objekte možemo dati, koje možemo iskoristiti, koji broj soba, sve te informacije imamo. Sinoć je županijski stožer izdao nalog za mobilizaciju imovine Zagrebačkog holdinga, ali mjesta za paniku nema. Postotak smrti od koronavirusa trenutno je na 9%, dok se postotak preživjelih kreće oko 35%. Najugroženiji su stariji ljudi i kronični bolesnici. Evo što građani Zaprešića i Samobora misle o cijeloj situaciji. Pa mislim da je malo to sve skuplje napuhano i tak, ne? Da. A Bože moj, virus ko virus. Paničar nisam. Naravno da se svi bojimo, ali mi čak idemo sad u petak i na put, ako nas budu pustili. Ne treba širiti paniku. Pa i prije bilo virusa, ima virusa. I sad i bit će ih uvijek. Ispitanici su nam otkrili i jesu li zabrinuti zbog ispražnjenih polica u trgovinama. Mislim da je to bespotrebno, da, raditi. Stvarati zalihe. Neću ništa posebno kupovati. Nikakve zalihe. Budemo valjda nekak to prebrodili, jel? Imam češnjaka, luka i to je to. Određene mjere opreza su neophodne. Prije svega tu je opća higijena. Treba se upustiti u higijenu ruku, odjeće, obuće i što više izbjegavati ljude. U Velikoj Gorici obilježio se kraj fašnika i početak korizme spaljivanjem princa karnevala. Na manifestaciji su sudjelovala brojna djeca u fašničkoj povorci. Poklade je svečano razdoblje prije korizme u kojem se priređuju povorke maškara, kostimirani i maskirani plesovi, te su se tako u Velikoj Gorici zabavljali veliki i mali. Tete mi je danas obavila liče, a mama mi je posudila od rodice haljinu. Kupila mi je šlape i sve to ostalo. Što sve imaš danas na sebi? Šal, kaput, narodnu nošnju. Princ karnevala zadovoljan je svojim podanicima i njihovim radom. Za vrijeme fašnika sve smo održavali ganc po redu, kopo, špagi, svi su se ljudi kretali tam gdje su smeli i tam gdje im je bilo zapoveđeno. Oduševljen sam svim povorkama, truda se uložilo i jako su me zabavili, ja sam se i jako zabavljao i to je uloga princa da se on zabavlja dok se svi drugi trude oko toga. Zadovoljan sam. Velika Gorica je izuzetno ponosna na ovu dugu tradiciju te su sretni kako se prošli tjedan odvio. Naš tradicionalni turopoljski fašnik održan je i ove godine 111. puta. Zaista smo presretni sa bogatim programom koji smo imali i u subotu i u nedjelju. Posebno nas veseli da su naši najmlađi sugrađani, a i oni stariji, uživali u programu i u principu već su počele pripreme za 112. fašnik koji će se održati sljedeće godine. Fašnik je zaključen tradicionalnim spaljivanjem princa karnevala koji je na sebe preuzeo sva zla te se žrtvovao za narod. Ovom gestom također se tjera zima te se poziva proljeće. U Zaprešiću se održao jubilarni 10. dječji fašnik sa dosad najvećim brojem malih sudionika. Osim nastupa, mališani su imali prilike uživati u besplatnim sokovima i krafnama te bogatim nagradama. Dosad najveći broj dječjih grupa nastupio je na već 10. dječjem fašniku u Zaprešiću.
Osim bogatog zabavnog glazbenog programa, na fašniku se mogao vidjeti i veliki broj različitih i maštovitih maski. Dobro. Ti si bila Mladenka? Da. Zašto si baš Mladenka ti? Jer mi je teta odlučila. Mladenka i lova, tako su bar rekli. Onda... Plesali smo šajbi-dajbi-dajbi-da i ja imam gitaru koja se nije baš jako čula, ali je mala. O, kako ti je bilo nastupa danas? Super! Reci mi, jel voliš maškare? Odlične su. A zakaj voliš maškare? Zato kad se možeš u bilo koje kostimu. S velikim brojem posjetitelja i grupa koje su nastupile, organizatori Fašnika došli su do svojih organizacijskih granica. Došli smo do nekog limita, ja se nadam da ćemo 11. godinu prerast malo i ove okvire produkcijske. Naravno, imali smo podršku, hvala svima iz grada to. Nadam se da će turistička zajednica prepoznat ovaj prekrasan doživljaj. Imamo 1000 krafni, imamo 1000 sokova, imamo veliki nagradni fond, imamo pizza, bazena, kupanja, team building, imamo masaža. Imamo čuda. Uglavnom imamo jako puno nagrada, imamo svega. Lijepo nam je, zabavljamo se. Tako su se veliki i mali jednako dobro zabavili na Fašniku, ali i spremili maske za sljedeću godinu. I ove godine male maškare iz dječjeg vrtića Maslačak pohodile su gradsku upravu u Zaprešiću. Vrtićka grupa Minioni otpjevala je nekoliko pjesmica na engleskom, a gradonačelnik im se pridružio i u plesu. Male maškare iz dječjeg vrtića Maslačak nastavile su tradiciju posjeda gradonačelnika i gradske uprave u Zaprešiću povodom maškara. U njihov program u jednom trenutku pridružio se i sam gradonačelnik. Kaj si sve vidio? Kaj vam je lijepo rekao? Lijepo je rekao da pozdravim baku Daru. Lijepo. Evo kako se tebi sviđa? Dobro. Kaj vam je dao? Slatkiše i sokiće, PJ Maxx. Kaj ti se najviše sviđa? Najviše mi se sviđa da kad smo mu priredili pjesmu Pancinelu. I kad je plesao s nama. Tete iz vrtića zamolile su gradonačelnika i za nove prostore. Čujte, činjenica je da naš dječji vrtić Maslačak je najstariji predškolski objekt u gradu Zaprešiću i voljeli bi naravno dobiti novi vrtić jer smo nažalost još uvijek smješteni u minimalnim prostorima na Trgu mladosti. 9.1 naš područni objekt. Svako ovo vrijeme koje je pred nama jeste vrijeme novih izazova i sigurno je kao što smo morali dići cijenu ekonomskog vrtića, a na teret grada, kada smo dodatno povećali subvencije za privatne vrtiće, da ćemo vremena kojem je pred nama naći dodatna sredstva, da li dijelom domaće, dijelom EU-a i za izgradnju i dogradnju samih vrtićih kapaciteta, planove već neki imamo. Ovog trenutka radimo veliku školu, dvoranu škole Antuna Augustinića koja vredi 25 milijuna kuna, a nakon toga bi trebalo doći tema vrtića na red. Odbiljno! Nakon kratkog nastupa vrtićanci su se pogostili bombonima i sokovima. Danas vjernici obilježavaju pepelnicu ili čistu srijedu, kojima se obilježava početak korizmenog vremena. To je dan pokore, razmišljanja, nemrsa i posta. Iako smisao korizme nije da se svodi na pokoru u smislu da se čovjek odrekne neke navike ili jela, mnogi građani to čine u korizmenom vremenu. Pa evo, pred nama je danas čista srijeda, pepelnica, početak korizmenog vremena. Početak jedne poniznosti, jednog suosjećanja prema drugima, a s druge strane, ja ću reći jedne radosti. Zašto? Često puta govorimo da je to nekakva tuga, korizma je tužno vrijeme, tako i shvaćamo. A mi se pripremamo zapravo za naš najveći kršćanski blagdan, a to je Uskrs. To je nešto najvažnije kod nas kršćana. Pa zato evo, u korizmeno vrijeme trebamo se smiriti, trebamo biti ponizni, trebamo poštivati jedne druge, a trebamo žaliti svoj grijeh. Tu je ta tuga. Žaliti zato što smo grešni. Držim se reda, ali ne odričam se skoro pa ničega. takvi smo mi. Trebalo bi se odrići pušenja, ali evo, ne. To je to. Možda nečeg ovako, ja znam, kolača više, da samo do Uskrsa, tako da se malo za Uskrs pećemo, a sad nećemo. Pa to, recimo, kolača ću se odreći. Pa možda nešto ću odreći se. Špeka.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.